Za razliku od prošle godine imamo 30 učenika više, s obzirom i na epidemiološku situaciju koja je nešto povoljnija, pozvano je 81 učenik u 12 područja. Da ih ne nabrajam, uglavnom 12 područja kao i do sad nije se ništa mijenjalo i to je jako dobar broj jer smo mi prošle godine je bio problem ne samo epidemija nego i potres, pa na našoj županiji neke škole nisu mogle ni održati školska natjecanja da bi uputili na županijsko. Mi kao Sisačko-moslavačka županija podupiremo ovakav vid natjecanja, posebno mi je osobno drago što se ona vrši iz tehničke kulture, naravno bitno su sva ostala, ali imam nekako osjećaj da je tehnička kultura i tehničke znanosti su znanosti koje onako imaju manjak zainteresiranosti naših mladih, pa stoga i na ovaj način djelovanje rada sa našim najmlađenima od malih osnovnoškolskih dana, da ih se podupire, da im se otvaraju mogućnosti, odnosno da im se otvaraju te ljepote tehničkih znanosti, da ih prime ta znanja, da krenu za tim znanjima, da upisuju tehničke škole i nakon toga tehničke fakultete i da postanu ponos svom gradu Sisku, našoj Sisačko-moslavačkoj županiji. Koliko je učitelj zainteresiran, toliko su učenici zainteresirani, jer mi smo ti koji djecu motiviramo za rad. Zanimljivo je na kraju programa i onda gledam kak se robot kreće i to je da zanimljivo. Djeca vole tehnički i vole raditi i oni su sretni kada su oni neku tehničku tvorevinu napravili, osobito ako ona ima uporabnu vrijednost. Bez tog segmenta nema, rekao bih, ni kompletne danas osobe, ni kompletnog čovjeka iz bilo koje sfere dolazio. Jer uzmite samo automobil nekad i danas, bilo koje drugo sredstvo nekad i danas, suvremenu kuhnju nekad i danas, televizor nekad i danas, sredstva u školi, pomagala u školi, sve je to zapravo ukazuje da je ovaj segment neophodno sačuvati na bilo koji način i u kvantitativnom smislu u hrvatskom školskom sustavu, a mi evo izvan nastavno, izvan školskom dijelu preko zajednica, gradskih, županijskih, hrvatske zajednice nastojimo taj mozaik evo dopuniti. Nakon ovog provedenog županijskog natjecanja učenici prema pravilima koji postignu prvo mjesto u svojoj kategoriji, u svom području, idu na državno natjecanje koje će biti 2. do 5. svibnja vjerojatno uživo u Primoštenu. Jedina novost je recimo da mi iz naše županije ove godine imamo troje nas, tri kolegice koji smo članovi državnog povjerenstva, a kolegica Gerin je zamjenica predsjednika državnog povjerenstva. A kolegica iz Petrinje i ja imamo zaduženja za neke zadatke za učenike za natjecanje.